Zanima me da li je slušati rukiju preko youtube da li čovjek može se izliječiti slušajući takvu rukiju. U svakom slučaju, islamski su kazali da nema ništa sporno u tome da čovjek sluša učenje rukije preko da li kasete preko CD-a, preko YouTube-a, i može to biti razlogom ozdravljenja, može to biti razlogom ozdravljenja, ali kažu opet islamski učenjaci, ne treba se čovjek e, zadovoljiti samo time i uskratiti sebi ostali načine liječenja. Tako da čovjek može slušati preko laptopa, mobitela, može sam sebi učiti, a isto tako i potražiti e, od nekoga ko provjereno uči da mu prouči rukju, ali pitanje da li možemo slušati rukiju preko interneta inšala možemo da li se možemo na taj način izliječiti inšala možemo ali je mnogo prioritetnije i e, veća je mogućnost da čovjek se izliječiti ako sam sebi uči rukiju ili ako mu to neko drugi uči